A s nama je i trener Zagore, Hari Vukas. U 14 sati u Unešiću igrate protiv Karlovca. Možete li nakon Osijeka iznenaditi vodećeg drugoligaša? Ako se ne nadamo, nema smisla ni izlaziti na teren. Onda se nadamo, ja bi najbolju riječ upotrijebio da priželjkujemo, da to ostvarimo uspjeh i razveselimo naše navijače. Fešta u Unešiću je zagarantirana. Koliko očekujete? 2000 ljudi? Pa u svakom slučaju je fešta zagarantirana. Klub i cijelo mjesto žive praktički za ovu utakmicu. Sami dolazak u osminu finala kupa je veliki uspjeh i za mjesto i za klub, za sve nas koji radimo u biti tu u klubu. Nego, recimo, samo bi se htio osvrniti vezano na ovo kolo prije, kad smo znali da ćemo igrati sa Osijekom, tada su se svi potajno nadali da bi možda mogli iznenaditi. I mi smo to uspjeli, iznenadili smo, međutim sad se nameće nekakva druga razmišljanja u ljudima, a to je da sada, moram reći tako da svi očekuju da mi praktički dobijemo Karlovca. A ja mogu samo navijačima poručiti da ih nećemo razočarati i da ćemo napraviti sve da prođemo dalje. A povijesni uspjeh ostvario je treći ligaš iz Unešića Zagora pobjedom protiv vodećeg drugoligaša Karlovca. Još jedan uspjeh je upisala Zagora. Nakon Osijeka pao je i Karlovac. Ovo su ti braća Zagorani, što imaš vidimo ti Karani. Ti si ljubav koja me grije, zvizda vodilja po cijelom svitu. Ti si vino koje se pije, miris milja u kamenom cvitu. Ti si meni kruh ispod peke, što ga majka zadilit krila. Ti si divojka za derneke, najljepša pisma sa večernjih sila. Zagoro, idemo! Zagoro, Zagoro, idemo! Zagoro, napadni, trči, skoči, pucaj, ko pogodi. Napadni, trči, skoči, pucaj, pobjedu izbori. Ti si meni ko štradina vruća, kaman izvađena iz bronzina. Ti si meni uz pojas tu kuća, ti si meni duša materina. Sad je sanula nova zora, a za loptom trču dica. Na borovištu Zagora igra, čuje se pisma pašajica. Zagoro, idemo! Zagoro, Zagoro, idemo! Zagoro, napadni, trči, skoči, pucaj, ko pogodi. Napadni, trči, skoči, pucaj, pobjedu izbori. Zagora izbacila je Karlovac 2:1. Pobjednički gol pao je u 85. minuti. Ja više volio Dinama osobno, šta je vjerovatno i ostatak moje ekipe, kažem. Volim prvaka tu na noge da vidimo, onda da se okušam. Da vidimo kakva je trava na Maksimiru,